Medvjed je prema riječima mještana pominutih naselja u petak i subotu lutao okolnim šumama, da bi u nedjelju ušao među kuće i u poljoprivredne posjede. Prisustvo medvjeda u blizini svog imanja uočio je Daniel Pavić. U strahu i panici nazvao je svog komšiju, koji je inače lovac, i opisao mu šta se dešava. Vidio je medvjeda, propio se na zadnje noge. Mene je nazvao i drhti u glas, Željko, šta da radim? Rekao, bježi kući, šta će raditi, traži, gaš gledati tu nešto. Onda sam ja dole došao i on, došao je Vinko, još jedan Matija, malo smo, nismo ga zatekli, medvjede otišao, našli smo tragu, ušao, ja se vratio, idem prati medvjeda po šumi. Cijela priča s medvjedom izazvala je paniku i strah kod građana. Razmišljam da me strah više izaći na večer i tako. Ja ga nisam vidio, ja sam gojitru došao tu, komšija mi je pričao, nisam vjerovao, slučajno sam u njega krenuo kući, na desnom stranu pogledam, vidim trag, dao sam komšiju da vidi. Za razliku od pojedinih uplašenih mještana, ima i onih hrabrih, poput Željka Pavlovića, lovca i člana lovačkog društva Tuzla, koji smatra da ovo nije prvi put da se medvjed kreće po njihovim naseljima. Medvjed ovdje se viđa i obitava već 4 godine, 2011. godine. Do sada nije napravio nikakve veće materijalne štete. Mi smo pod Majevičko selo, 500 metara smo od vrha Majevice. Znači, to je nekako normalno da se on ovdje kreće. Njegov radijus je kretanja 40-50 km. I njegovo stanište kud se on kreće. Znači, to je nekakva normala. Do sad nije pričinio nikakvih velikih materijalnih šteta. 4 ovce razbiju u Majevici, tamo iznad Rijenče i Humaca. Ali te ovce su bile u planini, nije došao kući. Ovdje je bio blizu kući, uče je prošao 10 metara od štale i da imaju 4 grla. Krupne stoke nije diru, prošao je kraj tora gdje su ovce, magarac je bio, nije diru nikoga. Znači, onaj ko se plaši, nek ne voda pomajac, nek ostane kod kuće. Ništa nije prepušteno slučaju, pa su lovci Mirne Sjahić, Amir Saletović, Mirze Cukić i Amil Ibrišević zajedno sa lovočuvarom po veoma teškom terenu medvjeda propratili dalje od okoline kuća prema šumama Majevice, kako ne bi došlo do materijalne štete, koje na veliku sreću nije bilo. Pratili smo traje gore do dijelo Marinović i onda smo se tu, četvorca nas, onda smo se dvojica odvojilo na put, pošto znamo da je to već naseljeno mjesto, a ova dvojica se nastavila dalje traganje. I nakon pola sata sastali smo se na jednom mjestu gdje je izašao sam medvjed na ulicu i 15 do 20 metara išao asfaltom i ponovo skrenuo u dio njive i šume zarasline. I u tom dijelu je, imaju 4 kuće, gdje stanovništvo živi, prošao ispod više same ograde tom dijelu i ponovo izašao na cestu. Mi smo ponovo izašli tamo na cestu i onda smo ga propratili preko ceste i u dio Stublića dok je naš teren. I taj dio terena mi održavamo, dosta smo smjeli pošto je naš taj revir i dalje nismo smjeli da idemo pod oružjem. I tako da smo ga ispratili u teritoriju Čelića. U pitanju je bio kapitalni medvjed koji je u potrazi za hranom, pa se apeluje da stanovništvo pripazi na svu stoku i da se kreću po sigurnim područjima, jer postoji velika mogućnost da se medvjed vrati.